Draga braćo i sestre i dragi prijatelji istine, ja vas sve srdačno pozdravljam na ovom YouTube kanalu kojega su sponzori istraživači Biblije u Hrvatskoj. Posebno mi je zadovoljstvo da vam se i ovom prilikom mogu obratiti sa još jednim govorom. Ovoga puta će to biti, evo, sudeći i po himni koju smo sada pjevali, to možda i sami onda na neki način i pretpostaviti da ćemo govoriti, dakle, o završavanju ovoga doba i ovoga poretka. Dakle, naslov govora jeste bitka kod Armagedona. Vjerujem da ste zadnjih dana imali priliku preko medija dosta puta čuti taj pojam, taj izraz Armagedon, i to iz usta svjetskih državnika koji su na taj način iskazali zabrinutost da je svijet trenutno u jednoj situaciji praktički na rubu katastrofe. Na samom početku bih htio, evo, da ako me vaše Biblije pratite, da zajedno pročitamo ključni redak ovog našeg govora. To je tekst iz Otkrivenja 16. poglavlje. Dakle, otvorimo svi zajedno onda Božju riječ na tome mjestu. Znači, Otkrivenje 16. poglavlje. I tu čitamo 16. redak koji glasi ovako. I skupiše ih na mjesto koje se hebrejski zove Armagedon. Kako se, dakle, međunarodne napetosti nastavljaju i također okrutna razaranja rata u Evropi rastu, istraživači proročanstva su sa pravom budni u nastojanju da što je moguće bliže odrede kojoj fazi prizora posljednjih dana sada svjedočimo. I događa li se možda već Armagedon iz Svetog pisma? Ovo stvarno čini zanimljivu studiju, a proročanstva koja se odnose na tu temu daju mnogo hrane za razmišljanje. Što je Armagedon? Je li stvarno počeo? Kada će i kako završiti? To su pitanja o kojima bi, ja vjerujem, svi kršćani trebali pažljivo i uz molitvu razmisliti s obzirom na sadašnji sukob koji slabi nacije i koji prijeti da zahvati cijeli svijet u svom plamenu. Predsjednik Biden je doista bio u pravu. S tim se moramo složiti. Pojam Armagedon, draga braćo i sestre i prijatelji, hebrejskog je podrijetla. A identificiran je geografski i povijesno kao brdo Megido, što znači brdo uništenja. Riječ se pojavljuje samo jednom u Bibliji, i to upravo u našem tekstu kojega smo u uvodu čitali. Dakle, Otkrivenje 16. poglavlje 16. redak. To brdo Megido zauzimalo je veoma strateški položaj u drevnoj svetoj zemlji, upravljajući važnim prolazom u brdsko područje. Općenito mjesto Megida bilo je veliko bojno polje u Palestini. Ovdje su se vodile mnoge važne bitke iz povijesti Starog Zavjeta. Ovdje su Gideon i njegove 300 razbili i porazili Midijance. Ovdje je kralj Šaul poražen od Filistejaca. Ovdje su također živjeli kralj Ahab i njegova žena Izabela. I ovdje je Izabela konačno umrla užasnom smrću. Prevladavanje biblijskih svjedočanstava ukazuje na to da se pojam Armagedon
u otkrivenju koristi simbolično i da mu nije primarna namjera identificirati bilo koje određeno mjesto geografski gdje će se voditi smrtna borba umirućeg svijeta. Babilon iz Starog zavjeta bio je doslovno mjesto, ali Babilon iz Otkrivenja je simboličan. Egipat Starog zavjeta također bio je doslovno mjesto, ali Egipat iz Otkrivenja je simboličan. Izabela iz Starog zavjeta bila je doslovna zla žena, ali Izabela iz Otkrivenja je simbolična žena. Očito dakle, prijatelji, braćo i sestre, ako dosljedno tumačimo proročanstva, moramo onda zaključiti da isto tako, kao što je znači to slučaj u svim ovim primjerima koje sam naveo, da onda i u ovom slučaju taj Megido iz Starog zavjeta jeste bio doslovno mjesto, ali da je Armagedon iz Otkrivenja simboličan. Svaki od simbola korištenih u Otkrivenju, zapravo u cijeloj Bibliji, Gospodin Bog svemogući je koristio zbog misli koje su povezane sa njim, bilo zbog njegovih prirodnih karakteristika ili povijesnih asocijacija. Tako, na primjer, jarca, koji je tvrdoglava životinja, Bog koristi da predstavi one koji se namjerno protive njegovoj volji. S druge strane, ovca, budući da je poslušna, lako se vodi i ovisi o drugima, koristi se da predstavi one koji će u potpunoj podložnosti božanskom rado slijediti dobrog pastira. Proročanstva u kojima su prikazani teški prizori s kojima ovaj sadašnji zli svijet dolazi kraju, koriste veliki izvor simbola kao što su oluje, oblaci, požar, vjetrovi, tama, potresi, poplave, bijesno more itd. Svaki od ovih simbola doslovne stvari posjeduju karakteristike zbog kojih prikladno služe kao simbol jedne ili više stvarnosti proročanskog vremena nevolje kroz koje sada prolazi ovaj svijet. U skladu sa ovom prikladnošću u korištenju simbola, Gospodin Bog svemogući upotrebljava izraz Armagedon. Njegova je svrha bila privući našu pozornost na određeni aspekt završnih scena doba koje bismo inače lako mogli previdjeti. Iz povijesnog okruženja Armagedona saznajemo njegovo simboličko značenje. Kao što je već spomenuto, mnoge od važnih bitaka Izraela su se vodile na brdu Megidu ili blizu njega. Izrael je bio Božja nacija. Stoga Svetopismo predstavlja Gospodina Boga svemogućeg kao voditelja izraelskih bitaka. Mnogi narodi tog drevnog doba tvrdili su i vjerovali da se Bog bori sa njima i za njih. Ali u slučaju starog Izraela to je stvarno bilo tako. Bog im nije uvijek dao trenutnu pobjedu, jer u nekim slučajevima, kao što je recimo bilo u slučaju sa kraljem Šaulom, postojale su važne lekcije koje su ti predodžbeni ljudi morali naučiti, a koje su se mogle naučiti samo kroz poraz. Izrael je često kršio Božji zakon. Zbog toga su bili kažnjavani, ponekad od strane vojske svojih neprijatelja. Ali bilo u pobjedi ili porazu, Bog je upravljao sa ishodom
Ovo je važan čimbenik koji izlazi na vidjelo u vezi sa bitkama vođenim kod Megida, što nije bilo točno u vezi sa bitkama drugih naroda. Biblija nije jedina u svom korištenju povijesnog okruženja, bojnog polja, kako bi prenijela određenu lekciju. Danas činimo istu stvar kada koristimo izraz Waterloo. Kad kažemo da se neko susreće sa svojim Waterloom, ne misli se na lokaciju, već samo na poraz kao asocijaciju na izvorni Waterloo. To je, znamo, povijesni događaj gdje je, dakle, Napoleon doživio svoj poraz. I vidite, upravo zato što Bog upravlja ishodom u posljednjoj bitci doba, Armagedon se koristi kao jedan od simbola kojim se to proročanski opisuje. Postoje mnoge druge karakteristike ove bitke i one su predstavljene sa drugim simbolima, ali čimbenik Armagedon je vrlo istaknut i za kršćane je od životne važnosti. Doista je važno shvatiti, dragi prijatelji i braćo i sestre, da konačni ishod sadašnje nevolje naroda nije u rukama sebičnih zemaljskih vladara, već da je obrazac svijeta sutrašnjice onaj Kristovog kraljevstva. I zar to nije utješno znati da će se tijekom sljedećih 1000 godina narodima upravljati u okviru mesijanskog kraljevstva? Isus citira proročanstvo iz 12. poglavlja knjige proroka Daniela, prvi redak, kao opis iskustava svijeta tijekom vremena njegove druge prisutnosti i kraja doba. Daniel je predvidio vrijeme nevolje kakve nije bilo otkako je naroda. Isus je dodao svoje uvjeravanje, vjerovatno temeljeći svoju opasku na Joelu 2.2, da više nikada neće biti ništa slično. Također, sličnu misao nalazimo i u knjizi proroka Nahuma, prvo poglavlje 9. redak. Očito, draga braćo i sestre i prijatelji, ovo vrijeme nevolje uključuje sve faze ili grčeve nevolje doživljene u smrti ovog starog svijeta. A prorok Daniel jasno ukazuje da je nevolja izazvana čime? Kojom činjenicom? Šta piše u Danielu 12.1? Činjenicom da Mihael ustaje, to jest preuzima zapovjedništvo nad situacijom i usmjerava ishod. Tako je naznačeno da je gledište o Armagedonu primjenjivo na cijelo vrijeme nevolje. U smislu da se nevolja koristi od strane gospodina da sruši Sotonino carstvo kako bi utro put za uspostavu njegovog kraljevstva. Kada je Sidkija, posljednji židovski kralj, bio svrgnut, Bog je dopustio poganima, počevši od Babilona, da vladaju stvarima u svijetu. Prorok je tada izjavio da će se ova poganska vladavina nastaviti sve dok ne dođe onaj čije je pravo. Druga proročanstva pokazuju da se ovo razdoblje poganske vlasti trebalo produžiti na razdoblje ili period od 2520 godina.
To razdoblje je započelo 606. godine prije Krista, da bi završilo 1914. godine. Izbijanje Prvog svjetskog rata 1914. godine predstavlja značajan dokaz da je onaj čije je pravo tada preduzeo akciju protiv kraljevstava ovog svijeta. U Otkrivenju 11. poglavlje 17. i 18. redak, prijenos zemaljskog suvereniteta, znači kada kraljevstva, kako tamo piše, ovoga svijeta postanu kraljevstvom Boga i njegovog Krista, kaže se da će rezultirati prije svega gnjevom naroda. I tu nam je također rečeno da će se to dogoditi na dan gnjeva Gospodinovog. I zasigurno su se nacije razgnjevile 1914. godine. I kao rezultat onoga što je tamo počelo, gotovo svi nasljedni vladari Europe izgubili su svoja prijestolja. A cijelo tkivo ove civilizacije je oslabljeno. Dragi prijatelji i draga braćo i sestre, spominjemo ove dobro poznate činjenice kako bismo utvrdili vremensku točku s koje možemo pravilno smatrati da je Mihael, koji zastupa Boga, upravljao rušenjem Sotoninog carstva, pripremajući se za uspostavu vlastitog kraljevstva pravednosti. Razdoblje koje počinje 1914. godine i koje će konačno kulminirati sa potpunim uspostavljanjem i očitovanjem mesijanskog kraljevstva u Svetome je pismu različito označeno kao dan osvete, dan Jehovin, dan gnjeva i tako dalje. Prema knjizi proroka Sefanije, 3. poglavlje, 8. redak, Joel, 2. poglavlje, 1. redak i Psalam 110. stih. Baš u psalmu 110. Evo, ako me u vašoj Bibliji pratite, možemo čitati. Znači, psalam 110. U 5. stihu tog psalma. Znači, psalam 110. 5. stih kaže: desnicom svojom vlastitom potuče kraljeve u dan gnjeva svoga. Dakle, prorok ovdje izjavljuje da će u ovom danu gnjeva Gospodin satrti kraljeve. Ovo, vidite, ukazuje znači na božansku intervenciju u vladavinu zemljom. Zbog toga što je konačni ishod ovog sadašnjeg mučnog razdoblja prijelaza božanski usmjeravan, naziva se dan Jehovin, njegov dan osvete i tako dalje. Imajući na umu posebnu simboliku Armagedona, točniju one božanske intervencije i usmjeravanja ishoda, iz proročanstava se čini očitim da se ono odnosi na cijelo vrijeme nevolje koje se odvija tijekom dana Gospodinovog gnjeva. Tijekom cijelog ovog razdoblja, na ovaj ili onaj način, Gospodin je satirao kraljeve. Sve ovo, braćo i sestre i dragi prijatelji, ima veze sa rušenjem Sotoninog carstva. Stoga se sve treba smatrati dijelom Armagedona. Autor ove knjige, Božanski plan vjekova, kršćanski
klasik iz 1886. godine, komentirajući bitku iz Otkrivenja, 19. poglavlje, za koju se čini da je samo detaljan opis Armagedona iz našeg teksta, kaže ovako, na stranici 324. u drugom odlomku, on kaže ovako, ovdje želimo primijetiti da je veliki simbol bitke i berbe loze zemaljske ovdje opisane kao zatvaranje sadašnjeg doba i otvaranje milenijskog doba, Otkrivenje 20. poglavlje 1. do 3. redak, samo drugi simboli koji pokrivaju iste velike i nemirne događaje drugdje, simbolično nazvane vatrom, olujom, potresom i tako dalje. Isti je autor mnogo godina kasnije, naime 1904. godine, napisao ovu knjigu koja nosi naslov Bitka od Harmagedona. I on je kasnije napisao predgovor za tu knjigu 1912. godine. I na stranici na stranici 3 zapravo tog predgovora, stranica 3, kaže ovako. Sveto pismo obiluje aluzijama na Armagedon. Naš gospodin Isus ga zove velika tjeskoba, kakve nije bilo od početka svijeta i sve do sada, niti će je ikada biti. Matej 24.21. Prorok Daniel ga opisuje kao doba tjeskobe, kakve ne bijaše otkako je naroda i do toga vremena. Daniel 12.1. Usko u povezanosti s ovom izjavom, Daniel objavljuje da će ustati Božji predstavnik Mihael, veliki knez koji zastupa djecu tvoga naroda Izraela. Riječ Mihael označava tko je kao Bog, Bogu sličan. On će ustati za spasenje Božjeg naroda, za ispravljanje od zablude i pogreške, za uspostavu onog što je ispravno i istine, da donese svijetu čovječanstva veliko kraljevstvo Božje koje je bilo propovjedano od Abrahamovih dana. Sveto pismo također potvrđuje ovu misao. Evo, na primjer, obratimo pažnju na proročanstvo iz 13. poglavlja knjige proroka Izaije. Evo, pozivam vas da otvorimo taj dio Božje riječi. Znači, 13. poglavlje knjige proroka Izaije. I tu čitamo retke od 4 do 13. Slušaj, tutnjavom se brda ore, poput tutnja silnog mnoštva. Slušaj, buka ječi kraljevstvima, narodi zboruju. Gospod vojska smotru vrši za boj nad vojskom. Iz daleke zemlje došli su, s kraja nebesa. Gospodini oruđe gnjeva njegova, uništiti cijelu zemlju. Jadikujte, gospodnji se čas primače, dolazi pokaranje od svemožnog. Stog su ruke sve smalaksale, svako srce od straha klonulo. Muka i jad obuzimlje, poput žene pri porodu, i oni se grče, prestrašeni, zgledaju se, lica su im u plamenu, gle. Dan gospodnji dolazi, nesmiljen, srdžbe pun,
gori od ljutine, zemlju će opustošiti, grešnike s nje istrijebiti. Niti zvijezde, ni nebeski štapci svjetlošću ne sjaju. Na izlasku svome sunce potamnilo, mjesec svjetlom svojim ne obasjava. Tako ću u svijetu zlog kazniti, u bezbožnim bezakonje. Dokrajčit ću drskost oholih, poniziti bahatost silnika. Prorijedit ću smrtnike ko žeženo zlato, rijeđi će biti čovjek nego ofirsko zlato. Zdrmat ću nebesima, zemlja će se stresti u temeljima zbog žestine gospodina vojska u dan rasplamtjelog gnjeva. Braćo i sestre i prijatelji, obratite pažnju na način na koji prorok povezuje bitku u kojoj gospod vojska smotru vrši za boj nad vojskom sa gnjevom. Gnjevom gospodnjim, sa gnjevom gospodina nad vojskama. Izaija također pokazuje da je razdoblje u kojem se događaju ti događaji dan gospodnji i objašnjava da taj dan dolazi kao uništenje od strane svemogućeg. Vidjeli ste i sami u ovom proročanstvu su korišteni izrazi muka, drhtanje, žalosti, tama i tako dalje. I ovo je nedvojbeno jedno od proročanstava koje je vodilo Isusa i apostole u njihovim proročanstvima koja se odnose na posljednje dane, pošto su i oni koristili ove simbole. Jasno, prorok otkriva da su svi ovi događaji dio jedne velike bitke u kojoj je zlo svrgnuto s prijestolja, a kraljevstvo pravednosti uspostavljeno na njegovom mjestu. Onda vidite, braćo i sestri, prijatelji, kada uzmemo ovaj širi, sveobuhvatni pogled na sve što je uključeno u sliku Armagedona, tada povijesna pozadina te riječi poprima rasvjetljavajući značaj. Dok je Bog upravljao ishodima bitaka koje su se vodile kod Megida, božanska strategija nije bila uvijek ista. U slučaju Midijanaca, oni su bili natjerani da se okrenu i jedni na druge i da se međusobno unište. U drugim slučajevima Bog je čudesno pomogao svom narodu. Čini se razumnim zaključiti da korištenjem Armagedona kao simbola bitke u kojoj su sile zla poražene i Božje kraljevstvo uspostavljeno umjesto njih, Bog je namjeravao uzeti u obzir ovu raznolikost načina na koje se on tada borio za svoj narod i iz njih izvući pouke koje će nas voditi u tumačenju proročanstava koja se odnose na posljednje dane. U Mateju 24. poglavlje, 7. i 8. redak, Isus je objavio: narod će ustati protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva, u oslikavanju događaja koji su trebali obilježiti kraj doba. Izaija izjavljuje, ovdje smo čitali, braćo i sestre, da je u vrijeme kada gospodin, znači, saziva i tu piše, vrši, znači, smotru svoje vojske za boj, tu piše da će u to vrijeme boli i tuga obuzeti narode. Isus je objasnio da će ustajanje nacija protiv nacija i kraljevstava protiv kraljevstava
kao i glad, pošasti i potresi, biti početak boli. Ova faza nevolje nije kraj Armagedona, nego je početak. Stoga je definitivno dio Armagedona. Očito je ovo obilježje Armagedonske bitke ilustrirano gospodinovom strategijom u porazu Midijanaca. U tom su nastupu neprijatelji Izraela uništili jedni druge, jer je svaki od njih zbog straha bio naveden da vjeruje da je njegov drug zapravo njegov neprijatelj. Stoga su se okrenuli jedni protiv drugih, naravno sa razornim rezultatima. U 38. i 39. poglavlju knjige proroka Ezekijela prikazane su nedvojbeno završne scene Armagedona. To je ona faza borbe u kojoj drevni Boži narod, Židovi, imaju tako istaknutu ulogu. U posljednjem retku 38. poglavlja, te od 21. do 29. retka 39. poglavlja, jasno je da će se u ovoj završnoj fazi borbe Bog objaviti u očima mnogih naroda. Gospodin dalje izjavljuje, tamo stoji, i kaže: postavit ću svoju slavu među narode ili pogane. I kaže: svi će narodi vidjeti moju presudu koju sam izvršio i moju ruku koju sam stavio na njih. Tako će dom Izraelov znati da sam ja Jehova njihov Bog od toga dana. Očito kada se oči naroda otvore, kada raspoznaju silnu Božju moć koja će biti pokazana u korist Izraela i kada sami Izraelci isto prepoznaju pravi izvor svog izbavljenja od svojih neprijatelja, to znači da je Božja pobjeda nad kraljevstvima ovoga svijeta potpuna i da je stoga tuga Armagedona gotova. Ovaj vrhunac gospodinovog gnjeva, dana gospodinovog gnjeva, zateći će Izraelce čvrsto utvrđene u vlastitoj zemlji i spremne pod božanskim vodstvom postati prvi koji će se pridržavati pravednih zakona novog kraljevstva. Molim vas da otvorimo, braćo i sestre, 30. poglavlje knjige proroka Jeremije. Znači, knjiga proroka Jeremije, 30. poglavlje. Tu vidite u 7. retku je ova posljednja faza Armagedona opisana kao Jakovljevo tjeskobno vrijeme ili Jakovljeva nevolja. Ali kaže ovdje u tom 7. retku prorok da će Izrael biti od toga ipak spašen. U 3. retku ovog poglavlja obaviješteni smo da je vrijeme njegove primjene kada prema 3. retku. Znači, vrijeme kada gospodin ponovno Izrael vraća natrag u zemlju koju je dao njihovim očevima. Ovo je obećanje o povratku Izraela u Božju naklonost i njihovu konačnu obnovu u svetoj zemlji. Upravo u vrijeme kada ova velika blagodat dolazi Izraelu i kada zapravo počinje, kao što smo vidjeli, da se manifestira u ponovnoj izgradnji Izraela i njihovom postajanju državom i tako dalje, na njih dolazi konačna opsada koja kulminira tom Jakovljevom nevoljom iz 7. retka, a iz koje su oni izbavljeni božanskom intervencijom.
Još jedno proročanstvo koje opisuje ulogu Izraela u završnoj fazi Armagedona je ono iz 13. poglavlja Zaharije, znači 13. poglavlje knjige proroka Zaharije, reci 1 do 3. Ovdje je rečeno, naime, da će Gospodin krenuti u borbu protiv Izraelovih neprijatelja, kao što je činio u danima prošlosti. A već smo vidjeli da je Gospodin u danima prošlosti koristio različite metode u borbi protiv Izraelovih neprijatelja. Očito će isto vrijediti i sada. U Ezekijelovom opisu napada na Izrael, to je znači Ezekijel 38. i 39. poglavlje, on citira Jehovu Boga koji je rekao: "Pozvaću mač na njega po svim svojim gorama, govori Jehova Bog. Svačiji će mač biti na brata njegova i sudit ću protiv njega kugom i krvlju, i na njega ću i na čete njegove i na mnoge ljude koji su s njim kišiti obilatu kišu i veliku tuču, oganj i sumpor." Ovdje su, vidite, nabrojane mnoge metode kojima se Gospodin u drevnim vremenima, u danima drevnim, borio za svoj narod. Svačiji će mač biti na brata njegova, to je kao na primjeru Midijanaca. No osim toga, biti će spektakularnijih demonstracija kuge, velike tuče, vatre i sumpora. Koliko će to imati doslovno ispunjenje, ostaje za vidjeti. Ali u ovo možemo biti sigurni, da kada Gospodin Bog svemogući konačno izbavi Izrael iz dileme u koju čak i sada možemo vidjeti kako poganizirani narodi njima manevriraju, neće biti sumnje tko je omogućio tu pobjedu. Dragi prijatelji, braće i sestre, stoga je očito da od samog početka Armagedona do konačnog kraja, kada je Izrael izbavljen, Gospodin Bog svemogući upravlja ishodom. U ranim fazama te borbe, međutim, same nacije nisu svjesne onoga što se događa. Narodima se oči otvaraju tek na vrhuncu borbe, a to se događa kada vide čudesno izbavljenje Izraela. Evo, sada smo, da kažem tako, koliko smo to mogli, ukratko identificirali početak i kraj Armagedona i vidjeli da su u ovom početku i kraju te tjeskobe očite dvije faze borbe. Iako su ove dvije faze Armagedona na neki način daleko odvojene jedna od druge, ipak su vrlo jasno povezane. Naprimjer, kao rezultat ustajanja naroda protiv naroda i kraljevstava protiv kraljevstava 1914. godine, Palestina je oteta od Turaka, a Židovima je dopušteno da se tamo vrate pod zaštitom Lige naroda i da ponovno izgrade veliki dio te drevne zemlje. Danas je to, naravno, država među ili nacija među drugim nacijama. Dakle, mi znamo da će narodi na koncu, jel, u pokušaju da Izraelu preotmu te njihove dobitke i da ih u potpunosti unište kako ne bi bili čimbenik u svjetskim zbivanjima, da će Bog i dalje odlučno pokazati svoju ruku u njihovom oslobađanju. Ali unutar okvira slike Armagedona
Prorečene su druge faze prijelaza i ta se proročanstva, draga braćo i sestre i prijatelji, sada ispunjavaju pred našim očima. Izaija 13. poglavlje 8. redak i Sveti Pavao u 1. Solunjanima 5. poglavlje 3. redak ilustriraju ove faze borbe nazivajući ih bolovima ili grčevima muke. Ovo su doista prikladni simboli, jer Armagedon je muka nad narodima koja konačno rezultira rađanjem novog poretka, Božjeg svijeta sutrašnjice. U nedostatku adekvatnije terminologije, mogli bismo govoriti o grčevima nevolje kao o ratnoj revoluciji i anarhiji. Proročanstva pokazuju da je nevolja podijeljena u tri opće faze. Iako izrazi koje smo upotrijebili ne opisuju u potpunosti sve što je uključeno u Armagedon. Jedno od proročanstava u kojem se čini da je naznačena trostruka priroda vremena nevolje je ono iz Danijela 2. poglavlje. Ajde molim vas da pogledamo zajedno taj tekst. Znači, knjiga proroka Danijela, 2. poglavlje. Knjiga proroka Danijela, 2. poglavlje. I tu čitamo ovako retke 34, 35 i 45. Znači, najprije reci 34 i 35. Dok si kip promatrao, od brda se odvali stijena, ničijom rukom taknuta. Udari u njegova stopala od gvožđa i opeke i razbi ih na komade. Odjednom se smrvi željezo, opeka, tuč, srebro i zlato, sve se pretvori u pljevu kao ljeti na gumnu, te se ničemu više trag nije mogao naći. Međutim, kamenina koja udari kip postade silno brdo što napuni čitavu zemlju. I redak 45 smo rekli. To je značenje one odvaljene stijene s brda, rukom netaknute, koja je u komade razbila opeku željezo, tuč, srebro i zlato. Veliki Bog očitovao je kralju što će nadoći u budućnosti. To je točno ono što si usnuo i to je njegovo sigurno značenje. Ovdje smo sad mogli vidjeti, znači, da ta poganska vlast sa tim kipom kojeg je babilonski car Nebukadnezar vidio u svom snu, znači da taj kip predstavlja tu pogansku vlast. Pod broj 1 ona je poražena, pod broj 2 vidjeli smo samljevena u prah, jel tako? I treće, otpuhan kao pljeva sljetnog gumna. Vidite, tri faze. Znači, trostruka priroda vremena nevolje. Međutim, da bismo dobili potpunu sliku svega što je uključeno u potpuno svrgavanje sotonske vladavine, kakva je bila predstavljena u kraljevstvima ovoga svijeta, potrebno je uzeti u obzir, prijatelji i braćo i sestre, mnoga proročanstva. Prvi napad na ovu utvrdu zla, koji je započeo 1914. rezultirao je svrgavanjem gotovo svih nasljednih vladara starog svijeta. Oni su naime ti vladari stare Europe, tvrdili da vladaju po božanskom pravu, a u svojoj vladavini bili su ili ujedinjeni sa crkvom ili su imali blagoslov i priznanje crkve. Cijela je ova struktura bila užasno oslabljena kao posljedica Prvog svjetskog rata. Tamošnje su se nacije digle protiv nacija.
kako bi okončale rat i učinile svijet sigurnim za demokraciju. Ali svijet nije bio učinjen sigurnim ni za što. Bilo je međutim sigurno da će doći do daljnjih nevolja. I došle su. I prije nego što je završila prva faza borbe, započela je druga. Revolucionarni duh zahvatio je Rusiju i svrgnute su i građanske vlade prije 1914. godine, koje su vladale, kao i crkvena vlast koja je gušila potišteni narod. Ali ruska revolucija, iako vjerojatno najistaknutija u cijeloj povijesti, ipak je bila tek početak niza revolucija, potresa na različitim mjestima, koje su trebale progutati jednu zemlju za drugom. To je doista bio početak revolucionarnog pokreta koji danas vodi u ono što se danas slobodno naziva svjetskom revolucijom. Dakle, čak i u divovskim zapravo razmjerima nego što je to bilo 1914. godine, snage Sotoninog carstva sukobljene su jedna protiv druge. Obje strane se naravno nadaju pobjedi. Ali obje strane će, braćo i sestre i dragi prijatelji, izgubiti. Nijedna strana još ne zna da stvarni svijet budućnosti neće biti ni demokratski, a ni totalitaran, već da je za njega Kristovo kraljevstvo. Različite pojedinačne revolucije nisu uvijek slijedile isti obrazac, osim što su predstavljale rušenje vlada koje su postojale prije 1914. godine. Rušenje tog poretka. Jel? Međutim, danas se ovi različiti revolucionarni ideali i teorije postupno miješaju u gledištima, a nacije koje ih sponzoriraju okupljene su u ujedinjeni napor da se svrgne ostatak religijsko-političko-kapitalističkog svijeta, za koji revolucionari tvrde da je odgovoran za toliko patnji ljudi. U stvarnosti, stoga, ono što se ponekada naziva drugim svjetskim ratom, u stvarnosti je također i udarna točka faze svjetske revolucije Armagedona. Ovo što Rusija sada čini na svjetskoj pozornici kao sila, ona prema njihovim, kada slušate njihove izjave, njihovih čelnika i tako dalje, oni, znate, nisu sami u tome. Njihov cilj je pobuditi revolucionarni duh kod ostalih naroda svijeta i već vidimo, evo, vidite demonstracije u Francuskoj protiv NATO-a. Čak da iziđe Francuska iz NATO-a u Italiji i mnogim drugim zemljama. Znači, cilj je očito, dakle, Rusije i njima pridruženih satelitskih nacija nametnuti te revolucionarne standarde već i onako pobunjenom svijetu. Naravno, to tek treba prožeti Europu i svijet. Ostaje za vidjeti hoće li u ovom slučaju Rusija doista biti u središtu svega toga. Istina je u svakom slučaju da je sadašnji veliki strah
demokracija, da će iz sadašnjeg sukoba u Evropi, jel ovoga, oni, vidite, zašto toliko naoružanje šalju, zašto toliko pomažu Ukrajini? Da, Ukrajina je mala zemlja, ona nema neki veliki utjecaj, znate, ali tu se zapravo sukobljavaju te ideologije, znate, trenutno. Te, dakle, istoka i zapada, jel? U ovoj svjetskoj ratnoj revoluciji kojom, znači, se ruše vlade i ideologije od prije 1914. Taj, znači, stari svjetski poredak, događaju se druge važne stvari. Ruši se lažni vjerski utjecaj u svijetu. Svjedočite onome što se već dogodilo u Rusiji. Ruski vladari nisu svrgnuli pravu religiju, jer nikada nisu ništa znali o njoj. Ono što su srušili u oktobarskoj revoluciji i kasnije u komunističkom Sovjetskom savezu je religija koja je iskorištavala ljude u ime Boga. Istina, čak je i ta kriva religija imala mnogo prednosti. Njena moralna etika bila je iznad etike nepreporođenog svijeta, ali kada duh revolucije zahvati ljude, oni ne prestaju birati, ruše sve što je povezano sa sistemima za koje vjeruju da su odgovorni za zla koja su pretrpjeli. I tako je crkva bila srušena u Rusiji. To vam je, vidite, primjer šta se može dogoditi. Istina da je sada došlo do oživljavanja ponovno religije u Rusiji i tako dalje, ali taj period, znate, od tih otprilike 70 godina komunističke Rusije i sa njima povezanih nacija, satelitskih nacija, vidite, dokaz je zapravo što se događa. Ja? Kao i primjer njemačkog nacizma, isto tako. Ja? Možda se neka privremena, dakle, schema ove vrste, znači misli se na suradnju sa papom kako bi dakle on potaknuo svoje vlastite sebične ambicije i tako zapravo se udružili sa njim, ne bili kako uspjeli spasiti konačan krah ovog poretka. Znači, možda će doći ovoga do jedne privremene sheme ove vrste. Ostaje da se vidi na koji način će se to razviti. Kako bilo, doći će do uništenja, bez obzira na to, doći će do konačnog uništenja i katoličke i protestantske religije. Na to bez sumnje ukazuju prorok Izaija u 13. poglavlju, 13. retku, Isus u Luki 21. poglavlje, 25. i 26. redak i apostol Petar u 2. Petrovoj 3.10. u svojim referencama na podrhtavanje i raspadanje simboličnih nebesa, sila duhovne kontrole. Naime, poredak kakav je postojao prije 1914. godine je ovisio o toj vjerskoj kontroli koja je pomogla održati status quo ove civilizacije. I nasljedni rojalisti Europe i ekonomski rojalisti Amerike ovisili su o dogmi crkava da je Božja volja da se ova nejednaka podjela zemaljskih blagodati nastavi. Katolička kontrola u tom smislu bila je posebno snažna jer se provodila vjerovanjem da svećenstvo ima moć produžiti ili skratiti nečiji boravak u čistilištu. To je stvarno bio bič. Da se obespravljene drži u redu. Jel? No, sada možemo vidjeti kako i u kojoj mjeri su uzdrmane te sile duhovne kontrole simboličnih nebesa. Vođe onoga što je preostalo od civilizacije to vide. I to je u znatnoj mjeri uzrok straha
koji sada ispunjava njihova srca. Sa ljudskog stajališta, postoji odgovarajući razlog za ovaj strah. Izopačeni i sebični instinkti posrnulog i potlačenog čovječanstva, kada se probude protiv stvarnih i izmišljenih bolesti i bez ikakvih vjerskih ograničenja, nanijeće strašnu osvetu institucijama za koje su natjerani da vjeruju da su odgovorne za njihovu oskudicu i patnju. Čini se da je ovo zatamnjenje simboličnog sunca i mjeseca, drugi simboli koji označavaju uglavnom iste stvari kao i podrhtavanje neba, uključeno u revolucionarnu fazu Armagedona. Uništenje religije je prirodni dio društvene revolucije u kojoj ljudi pod vodstvom onih koji su se uzdigli iz vlastitih redova nastoje dokinuti sve elemente svjetskog poretka od prije, kakav je postojao prije 1914. godine. U otkrivenju 17. poglavlje lažna majka crkva predstavljena je kao bludnica, a za 10 rogova grimizne zvijeri, koji su prema otkrivenju 10 kraljeva, rečeno je da mrze kurvu ili bludnicu i da spaljuju njezino tijelo vatrom. E sad, mi ovdje nećemo skrenuti sa teme kako bismo pokušali identificirati ove sile 10 rogova. Spominjemo to kako bismo pokazali da je mistični Babilon srušen pod vodstvom organiziranih vlada. Ti se simbolični rogovi što više nalaze na zvijeri koja izlazi iz bezdana. Drugim riječima, sile koje su jednom bile u zaboravu, ustaju i uništavaju ženu bludnicu, lažnu crkvu. Mnogi vjeruju da to ukazuje na oživljavanje poganstva i da će sadašnji poganski nadahnuti vladari kontinentalne Europe tek potpuno uništiti papinstvo. Za ovo ćemo morati pričekati i vidjeti, ali dakle, mnogi znaci koji ukazuju na to se vide, no to je opet sad tema za sebe. Da bismo, braćo i sestri, prijatelji, pratili logičan trend sadašnje društvene revolucije, koja postupno guta svijet, nije teško vidjeti kako će se pokušati baciti sve religije u otpad. Upravo će ovaj trend očito imati mnogo veze sa konačnim napadom sjevernih vojski, najvjerojatnije Rusije, na Izrael. Ovdje je, možemo zaključiti, još jedna vjerska skupina koju će trebati likvidirati prije nego što svijet bude sretan. Mislimo na Izrael. Ne shvaćajući da im je Bog dopustio da unište lažnu crkvu, ali im neće dopustiti da unište njegov drevni narod kao narod, tada će u ovom pokušaju upoznati svoj Waterloo. Istina je, naravno, da će Bog dopustiti tjelesnom Izraelu da prođe kroz neka vrlo teška iskušenja kako se bol Armagedona bude povećavala. Ali, vidjeli smo u Jeremiji 30. poglavlje, prorok nas uvjerava da Bog neće dopustiti da budu potpuno uništeni sa zemlje. U vezi s tim čitamo baš u, evo možemo ponovno otvoriti knjigu proroka Jeremije 30. poglavlje, 11. redak. Znači Jeremija 30:11. Ta ja sam s tobom, veli Gospodin, ja ću te izbaviti. Istrijebit ću sve narode među koje te rasijah, ali nad tobom trijebljenje neću izvršiti. Kaznit ću te po pravici, nekažnjena
pustiti te neću. Ovo obećanje Izraelu pokazuje da će Bog, iako im dopušta da pate kao daljnju kaznu za njihove grijehe, ipak spasiti njihov ostatak. Njima će se, kako pokazuju druga proročanstva, objaviti Mesija i oni će biti prvi koji će ući i primiti blagoslove novog kraljevstva, Kristovog kraljevstva. Zatim će uslijediti blagoslovi Mesijanskog kraljevstva. Tada će doći 1000 godina mira. Prvi svjetski rat se vodio pod izlikom da će time biti kraj rata. Ova se nada pokazala lažnom. Međutim, Bog vodi bitku Armagedon kako bi iz nje proizašao trajan mir. Biće to u svoj blaženoj stvarnosti kraj rata. Armagedon će biti sredstvo za prekoravanje naroda. Ima Miheju 4:1-4, tamo se to spominje, da će prekoriti, kaže, moćne narode nadaleko. Jel? Znači, on to čini kroz Armagedon. Jel? To je sredstvo za prekoravanje naroda. A kao rezultat tog prijekora, tamo piše u Miheju 4:1-4, oni će prekovati svoje mačeve na raonike i svoja koplja na srpove. Narod neće dizati mača na narod, piše, niti će se više učiti ratu. Kakav, stvarno možemo reći, sretan ishod najveće borbe svih vremena, borbe vjekova. U 16. poglavlju Otkrivenja, otkud smo čitali, dakle, naš ključni redak za ovaj govor, u 13. i 14. retku nam je rečeno, naime, tamo se govori o tri nečista duha koji imaju utjecaj na okupljanje naroda u bitku velikog dana Boga svemogućeg. Vidite, braće i sestre i dragi prijatelji, čisti ili sveti duh Biblije. Duh je istine u čijem je središtu Kristovo evanđelje. Njegove karakteristike su one ljubavi, radosti, mira, milosrđa, strpljenja i tako dalje. Ovi nečisti ili nesveti duhovi su stoga očito nesvete poruke, propaganda našim modernim jezikom, pod čim se utjecajem nacije navode na rat protiv svake druge, do smrti. Ali nakon Armagedona, kada Gospodin Bog svemogući bude uništio sve različite sisteme bezakonja vatrom svoje ljubomore prema Sefaniji, 3. poglavlje, 8. i 9. redak, on će tada dati narodu čist jezik ili poruku. Ova će poruka, izjavljuje prorok, rezultirati time da svi zazovu ime Jehovino kako bi mu služili jednodušno. Time će ljubav zamijeniti sebičnost kao motiv, moć u ljudskim zbivanjima. I pod upravom tog kraljevstva pravednosti, cijelo čovječanstvo, bogati i siromašni, pronaći će zadovoljstvo i radost. I ti će blagoslovi, braćo i sestre i prijatelji, biti vječni, jer će svima koji budu poslušni novom kraljevstvu biti vraćeno zdravlje i ako budu bili poslušni, živjet će zauvijek. Štoviše, čak i mrtvi trebaju uskrsnuti kako bi i oni mogli uživati u životvornim blagoslovima novog kraljevstva. To su blagoslovi koje nijedan osvajač nikada nije mogao dati svojim podanicima, ali Bog ih može i hoće im dati. U spoznaji o njegovoj sposobnosti i namjeri da na taj način obnovi sve koji su izgubili svoje živote u Armagedonu, možemo vidjeti božansku ljubav i pravdu u metodi
koju je njegova mudrost odabrala da svrgne Sotoninu vlast nad ljudima. To znači da milijuni koji izgube svoje živote u borbi sa Božjeg stajališta samo spavaju. Božanska sila će ih probuditi u jutro novoga dana. Tako će imati priliku vidjeti konačni ishod Armagedona i bez sumnje će većina njih rado položiti zakletvu vjernosti kralju nad kraljevima i gospodaru nad gospodarima, koji će tada biti kralj koji će vladati od mora do mora i od rijeka do krajeva zemlje, prema psalmu 72. 1. do 13. stih. Da, svi mrtvi će uskrsnuti tijekom tih 1000 godina mesijanskog kraljevstva, tako da patnja čovječanstva kroz sve vjekove neće biti uzaludna. Bilo je to istina teško iskustvo, ali lekcije iz kojih se tamo može naučiti bit će od neprocjenjive vrijednosti, jer će povećati zahvalnost za blagoslove života koje dijeli Bog ljubavi. Kroz ovo iskustvo, braćo i sestre i prijatelji, cijelo će čovječanstvo naučiti strašne posljedice nepoštivanja božanskog zakona. Nasuprot tome, kada su blagoslovi kraljevstva obasuti na njih, oni će naučiti o božanskoj dobroti, a njihov će srdačan odgovor biti ono što piše u Izaiji, 25. poglavlje od 6. do 8. retka. Evo, ovo je naš Bog, čekali smo ga, veselit ćemo se i radovat ćemo se njegovom spasenju. Amen.